Naša iduća tema vrlo je aktualna za sve stanovnike općine Viškovo, ali nadam se i sve vas u našoj županiji. Naime, imamo dakle, županijsko jedno odlagalište na Marišćini. Često smo čuli kako upravo sa njega stižu neki neugodni mirisi. A jesu li samo mirisi ili nešto drugo što će imati utjecaja na stanovnike toga kraja, doznaće se vrlo brzo. Naime, pokrenuta je ekološka studija utjecaja dakle, Marišćine na zdravlje mještana Marčelja i mještana u neposrednoj blizini. S nama u studiju je izvanredni profesor, doktor znanosti Aleksandar Bulog. Sad ću vam pozdrav, dobro nam došli. Dobar dan vama i gledateljima. Vaš odsjek ima poduži naziv, ja ću se potruditi da sve točno izgovorim. Dakle, odsjek za kontrolu voda, voda u prirodi, otpadnih voda, otpada, ekotoksikologija, mikrobiologija, dakle to je odsjek u Nastavnom zavodu za javno zdravstvo Primorsko-goranske županije unutar dakle, zdravstveno-ekološkog odjela. Jesam li sad sve točno? Sve ste točno. Prilike, dakle, možda i da građane upoznamo s tim odjelom, čime se on u stvari bavi, pa ćemo onda konkretno i vezano za ovu studiju. Pa, zdravstveno-ekološki odjel Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Primorsko-goranske županije je jedan jedinstveni laboratorij koji je akreditiran po svim europskim i svjetskim standardima. Kad kažem akreditiran radi gledatelja, mi svake godine prolazimo ponovo audit od strane Hrvatske akreditacijske agencije, koja je produžena ruka Europske akreditacijske agencije, koja kompletno naše nove metode koje akreditiramo, jedan dobar dio starijih metoda koje smo već akreditirali, svake godine kroz audit provjerava. Znači, provjeravaju se i standardi s kojima radimo, provjeravaju se i analitičari koji rade na tim analitičkim metodama, provjeravaju se uvjeti u laboratoriju. Znači, jedan jedinstveni, ajmo reći tako, provjeracijski sustav koji svake godine u godinu mora taj zdravstveno-ekološki odjel prolaziti. Drugim riječima, danas je potpuno svejedno, recimo analiza pitkih voda, da li ćete vi danas to napraviti u Njemačkoj, u Italiji ili kod nas u Nastavnom zavodu za javno zdravstvo, metodologija je jedinstvena na području cijele Europske unije. Sam poticaj u biti s obzirom na odsjeke da pratite dakle i kvalitetu zraka, vode i otpada, sve ono što je. Kad govorimo o zraku, kako nam je stanje u biti u Primorsko-goranskoj županiji, pa ćemo evo malo po malo steći do onog dijela o kojem želimo razgovarati. Pa zrak se prati desetljećima u Primorsko-goranskoj županiji. Bez ikakve lažne skromnosti, Nastavni zavod za javno zdravstvo Primorsko-goranske županije je prvi napravio lokalnu mrežu praćenja kvalitete zraka. Što ona točno znači? Mi danas imamo 12 automatiziranih mjernih postaja, svaka za sebe jedinstvena, koje prate doslovno na satnoj razini zagađivala, odnosno koncentracija zagađivala koje po svim zakonima i europskim normama moramo pratiti u zraku. Ta mreža od 12 automatiziranih postaja je potpuno umrežena, ona je potpuno transparentna i danas jednim jednostavnim klikom na bilo koji mobitel možete doći na kvalitetu zraka, stisnuti i jednostavno u svakom trenutku vidjeti koji je od potencijalno opasnijih zagađivala, odnosno, ajmo reći modernije polutanata, je prisutan tu u zraku. Ta mreža je poslužila i nacionalnoj mreži za praćenje kvalitete zraka, gdje su naše kolege iz Nastavnog zavoda Rijeka bili eksperti, u stvari pomogli da se ta nacionalna mreža isto tako, ajmo reći, osuvremeni, drugim riječima da se cijela Republika Hrvatska danas poveže u toj kvaliteti, u praćenju kvalitete zraka. Svaka od tih automatiziranih postaja ima čitav niz parametara koji prati u okolišu, oni su strogo definirani zakonom i pravilnicima koji su sada kao članice Europske unije, naravno povezani za cijeli teritorij Europske unije. Tako da, vrlo transparentna, moderna i svaki od stanovnika grada Rijeke i Primorsko-goranske županije u svakom trenutku može vidjeti što je u zraku. Nekako najčešće dolazimo do vas kad govorimo o peludi, no ne ocjenjuje se i ne kontrolira samo pelud u zraku, već što? Čitav niz parametara koji su definirani zakonom. Znači, definira se recimo mjerenje ozona, sumporovog dioksida, ugljičnog monoksida, dušičnih oksida, znači čitav niz kemijskih elemenata koji s jedne strane mogu biti nadražljivci, s druge strane mogu biti zagušljivci i potencijalno biti opasni ukoliko se koncentracije povećavaju u zraku.
Zrak je jedan medij, ko što svi jako dobro znamo, koji ne poznaje barijere, ne poznaje granice. Vrlo brzo se određena koncentracija zagađivala s jednog područja putem ruže vjetrova ili kretanja zračnih masa može proširiti na jako udaljena područja. Tako da je vrlo bitno, a Zavod je, kažem, pionir u tome, u Hrvatskoj da se uspostavi ta mreža, da se održava ta mreža i u biti da se transparentno ljudima pokazuju svi pokazatelji. Gdje su nam te mjerne stanice, odnosno koliko ih imamo u županiji? One su pozicionirane na temelju ekoloških studija. Znači, mi ne možemo proizvoljno njih pozicionirati na području Primorsko-goranske županije. I sad mi želimo evo, da mjerite u Šopijanama, da li nam dolazi nešto iz Slovenije, hoćete, nećete ili kako to sad funkcionira, gdje ćete odabrati mjesto? Naravno da to nije tako. Znači, mora postojati jedan opravdani razlog zašto se takva sofisticirana, visoko sofisticirana mjerna postaja postavlja na određeno područje. To su vrlo često područja koja su opterećena određenom industrijom, tako da imamo na području općine Kostrena, imamo gradske, imamo pozadinske postaje. Ono što želim naglasiti je da putem tih 12 automatiziranih postaja je veliko područje Primorsko-goranske županije obuhvaćeno. Mi smo posjetili jednu. Dakle, Županijski centar za gospodarenje otpada Marišina ima sam po sebi, znači EcoPlus ima jednu svoju mjernu stanicu, ali vi nadzirate i sve ono što se događa u njoj, imate povezanu tu stanicu sa nastavnim zavodom, dakle u svakom trenutku ne morate ni ići gore, ali vidite te podatke. Pa evo sad pogledajte vi na koji način se radi u njoj, odnosno što se sve u njoj očitava. Ovdje se u skladu sa okolišnom dozvolom mjere, znači, parametri koji su propisani. Tako, svaki analizator mjeri jedan parametar, odnosno neki kombinaciju. Tako imamo tu analizator lebdećih čestica, on mjeri ove frakciju PM10 i PM2,5, znači dvije različite frakcije. Imamo analizator merkaptana. Znači, tu se mjeri metilmerkaptan, etilmerkaptan, dimetilsulfid i dimetildisulfid. Dole nam je analizator H2S-a, sumporovodika, znači on mjeri samo sumporovodik i tu iza vaših leđa imamo analizator dušikovih oksida i ispod njega analizator amonijaka. I ovo je još u stvari nekakva pomoćna oprema, znači kompresor, generator nultog zraka i ono što je potrebno za provesti takva mjerenja. Koji su trenutni podaci koje ovi uređaji pokazuju? Da, trenutni podaci su ispod graničnih vrijednosti, u stvari kako vidimo ne osjećamo sad u ovom trenutku nikakve neugodne mirise, a i u biti cijela 2020. godina je što se tiče ovih parametara koje se mjere, kvaliteta zraka je prve kategorije, odnosno zrak je čist ili neznatno onečišćen, kako se kaže. Od pogona prema najbližem naseljenom mjestu, to su konkretno Marčelji, mjesni odmor Marčelji, odnosno sad se nalazimo na dio koji se zove Pogled. Udaljenost od samog pogona je nekih 1100 metara od ulaza do stanice. I sve što prolazi s Marišine sa odlagališta, prolazi ovim putem? Sve što prolazi s Marišine, kada je takav smjer vjetra, to je u prevladavajući smjer vjetra je taj sjever-sjeverozapad, znači 330 stupnjeva, to prolazi preko stanice, gore su na krovu ulazne cijevi koje uzimaju zrak i tu se analiziraju. I kasnije to ide dalje prema naselju Marčelji. Što je to što čini dakle, stanovnicima neugodu kad govorimo o mirisu? I mjerimo li i ovim uređajem upravo taj segment? Da, u biti karakteristični plinovi koji nastaju takvim pogonima kao što je Županijski centar za gospodarenje otpadom su amonijak i sumporovodik. I upravo amonijak ima dosta visoku graničnu vrijednost, nekakvih 100 mikrograma po metru kubnom, tako da te vrijednosti su glavno zadovoljene, ali ono s čime je bilo problema je sumporovodik. To je plin koji nastaje u tim kazetama gdje se odlaže otpad nakon što je prerađen u županijskom centru. I
Do uspostave spaljivanja tog viška plinova na baklji bila je zaista loša situacija, ali sada u zadnjih godinu i pol se drastično popravilo i ono kao što sam spomenuo, 2020. će biti prva kategorija kvalitete zraka, ali to ne znači da i dalje nije prisutan problem tih neugodnih mirisa, zato smo mi proširili ta ispitivanja sa olfaktometrijom, znači gdje se baš s ljudskim nosom detektiraju ti neugodni mirisi i svrstavaju po nekakvoj skali intenziteta od nema mirisa do prekomjeran, znači nekakva gradacija postoji. Kažem, baš iz razloga zato što podaci koji sad daje stanice, po njima bi ispalo da je sve idealno, a još uvijek nismo došli do toga da je idealno. Također u sklopu ekološke studije dodato smo stavili uzorkivač lebdećih čestica, iako tu postoji automatski analizator, ali iz njega se ne mogu odrediti koncentracije teških metala. Tako da ćemo, uzorkovat ćemo na filter papirima i radit ćemo koncentracije 4 metala su izabrana, olovo, kadmi, arsen i nikal. Obzirom da za njih postoji nekakvi raniji podaci koji će biti usporedivi, a i postoji dostupna je literatura u kojoj se može iščitati štetan utjecaj na ljudsko zdravlje, što je u biti cilj ove studije. Evo, imali smo prilike poslušati i vidjeti gospodina Crvelina koji nam je objasnio što se mjeri na toj mjernoj postaji. Moram priznati da sam se sama uvjerila da dok smo bili na samom odlagalištu, ispočetka nije ništa smrdilo, a onda je najedanput zapuhnulo me i baš sam se mislila ako je to ono što ljudi osjete, nije baš nimalo ugodno, ne miriše lijepo, ne možete disati. A kako to utječe na stanovnike, na njihovo zdravlje koji već neko vrijeme se suočavaju s tim problemom? Vidimo da se nešto poduzima da toga bude što manje. No što je ono što ljudi to osjete, što je u tom neugodnom mirisu, imali tu nekakvih štetnih utjecaja i dugoročnih posljedica. Po tom pitanju upravo studija nudi i jedno praćenje, dakle upravo taj biološki monitoring mještana. Što se tiče tih mirisa, znači moramo biti zaista iskreni i reći da ne postoji deponij na svijetu koji jednostavno truljenjem te organske materije ne stvara izuzetno veliki broj spojeva. Naravno, ako ćemo krenuti od one definicije od našeg poznatog znanstvenika, javnozdravstvenog djelatnika Andrije Štampara, da je zdravlje nije samo odsustvo bolesti i iznemoglosti, nego potpuno psihičko i fizičko i socijalno blagostanje, svaki miris, pogotovo onaj neugodni miris koji traje pogotovo veći dio godina, predstavlja određenu ugrozu za zdravlje. Znači, ne moramo se zavaravati i puno razmišljati ako neko živi na području gdje je stalno prisutan neka neugodan miris, da on jednostavno tu nema nekakvih posljedica. Naravno da ima posljedica na način da je nezadovoljan i jednostavno kvaliteta života tu nije na jednoj zavidnoj razini. Ono što nas u Nastavnom zavodu za javno zdravstvo Primorsko-goranske županije vezano za ovu studiju, a to je biološko praćenje određenih pokazatelja, zanima je, u stvari to su oni spojevi koji su nažalost isto prisutni u takvim deponijima, a to su oni puno opasniji spojevi. Znači, do sada nije postojala studija, pogotovo biološka studija, koja je istraživala jedan takav županijski centar za gospodarenje otpadom na području recimo jedne županije. U 7. mjesecu prošle godine na županijskoj skupštini je donesena po meni jedna vrlo dobra politička odluka, jedna hrabra politička odluka i u stvari pristupilo se u konačnici rasvjetljavanju toga, te ajmo reći enigme. Znači, osim ovoga klasičnog, znači mjerenja određenih polutanata u zraku, mi smo sa Primorsko-goranskom županijom sklopili ugovor i Nastavni zavod još od 10. mjeseca prošle godine na temelju pojedinaca, znači dobrovoljnog pristanka, malo po malo skuplja dovoljan broj ispitanika koji žive na području mjesnog odbora Marčelji i u njima tražimo izuzetno veliki broj pokazatelja. Koji su to pokazatelji? To su pokazatelji koji su čitav niz znanstvenih studija koje su se na sličnim pogonima odvijale u Europi i svijetu definirali određene imunološke stanice, određene enzime, određene spirometrijske poremećaje koji se pojavljuju kada su određeni spojevi prisutni u zraku. Ono što nas u ovoj biološkoj studiji najviše zanima, a to su takozvani hlapljivi aromatski ugljikovodici, benzen, toluen, etilbenzen i izomer iksilena,
koji sami po sebi nisu toliko opasni, jer oni se smatraju pogotovo benzen prokancerogenom, takozvanim uvjetovanim kancerogenom. A ono što mi znanstvenici znamo je da ukoliko se benzen permanentno unosi u organizam, pa i putem zraka, što mi sada i istražujemo, jer ga mjerimo i koncentraciju u zraku, a mjerimo ga i u humanom urinu, on jednostavno biotransformacijom u ljudskom organizmu stvara određene metabolite koji onda mogu djelovati kao kancerogeni spojevi. Znači, mi biološkom studijom istražujemo koje su koncentracije tih hlapivih aromata u humanom urinu. Upravo ljudi koji žive i rade na tom području gdje se i pojavljuje taj neugodan miris koji je permanentan, koji je stalno prisutan u zraku. I to ćemo naravno korelirati sa našim kontrolnim skupinama. Recimo, jedna od naših kontrolnih skupina je stanovništvo otoka Maloga Lošinja kao jednog poznatog pulmološkog lječilišta. Jednostavno odsustvo bilo kakve industrije, daleko manji promet i biti ćemo te populacijske grupe međusobno uspoređivati. Kad sam već spomenuo imunologiju, mi smo se opredijelili za one stanice za koje je jako veliki broj znanstvenih studija pokazao da upravo pokazuju određene promjene kada je organizam izložen tim hlapivim aromatskim ugljikovodicima. Čitav niz enzima, kao što su matrix metaloproteinaze i njihovi tkivni inhibitori, koji su u stvari jedan upalni odgovor ljudi na tim područjima, ako su stalno izloženi tim spojevima, ukazat će nam na to da li se u toj ispitnoj skupini u odnosu na naše kontrolne skupine nešto sa zdravljem događa. Naravno, kako je to utjecaj putem zraka, mi smo tu uveli i spirometrijska mjerenja kompletnih statičkih i dinamičkih plućnih funkcija i uveli smo i mjerenja u stvari prisutnosti, odnosno odsutnosti nekakvih težih plućnih oboljenja kao što su astma ili kronično opstruktivna plućna bolest, za koje se zna ukoliko je čovjek kronično izložen određenim okolišnim zagađivalima, da se mogu pojavljivati na tom području. Tako da smo u stvari u odnosu na ova klasična ispitivanja zraka, koja su strogo definirana zakonom i pravilnicima u Europskoj uniji, tako i u Republici Hrvatskoj, uveli taj biomonitoring ili biološko praćenje ljudi i utjecaja pojedinih segmenata, odnosno pojedinih elemenata u zraku na njihovo zdravlje. No, tko može pristupiti i biti obuhvaćen, dakle, kontrolom? Hoćete li ići od kuće do kuće pa svi kontrolirati? Moraju li se oni nekome javiti? Hoćete li ih vi zvati? I rekli ste da nije poželjno da budu pritom i pušači. Da. Naravno, to je sve temeljeno na određenim znanstvenim i stručnim uzusima. Mi smo na području općine Viškova, isto tako i mjesnog odbora Marčelji, već održali čitav niz javnih predavanja gdje smo ljude u stvari uvjerili da bi bilo jako dobro da sudjeluju. Naravno da je to sve potkrepljeno i etičkim komitetima, odnosno etičkim dozvolama, koje točno propisuju na koji način se humana studija mora provoditi. Naravno, to je dobrovoljna studija, svako je upoznat sa svim elementima studije i svojim potpisom u stvari hoće, odnosno hoće da sudjeluje u samoj studiji. Do sada smo imali dosta veliki odaziv ljudi, bez obzira što su ljudi dosta zbog ove, nažalost, pandemijske situacije sa COVID-19 dosta zatvoreni, dosta nepovjerljivi, dosta uplašeni. Jesu li to bili upravo oni stanovnici koji su bliže odlagalištu ili? Tako je, znači to je bilo stanovništvo mjesnog odbora Marčelji. Ja se ovom prilikom zaista zahvaljujem svim ljudima koji su do sada sudjelovali dobrovoljno u ovoj studiji i zahvaljujem se svima koji će možda i nakon gostovanja i na vašem kanalu RI pristupiti toj studiji, u stvari biti nam jedan izuzetno dobar alat da bi mi kao znanstvenici mogli dokučiti da li postoje određene razlike između ispitivanih grupa u ovoj studiji. Na koji način? Dakle, sve onda stanovnike općine Viškovo ili je tu... Mi smo se više bazirali vezano za ono što je kolega govorio o ruži vjetrova i tako dalje, ljudi koji žive i rade na području mjesnog odbora Marčelji. Oni su, znači, u stvari, oni su izuzetno blizu Županijskog centra za gospodarenje otpadom. Naravno, kontrolne grupe, kao što sam rekao, postoje, njih smo već obradili. I evo, zaista bi još jedanput zamolio da se jave ljudi u Nastavni zavod za javno zdravstvo Primorsko-goranske županije. Kome se trebaju javiti? Pa evo, meni osobno se mogu javiti jer ja sam inače... Dakle, zdravstveno-ekološki odjel. Tako, zdravstveno-ekološki odjel. Meni se osobno mogu javiti ili telefonom ili mailom.
jako je lagana komunikacija, tako smo istupili kontakt sa svim dosadašnjim ljudima i evo, neka sudjeluju, bilo bi jako korisno. Kada možemo očekivati neke prve rezultate ove studije? Prve rezultate, htio bih reći da u ovakvom multidisciplinarnom pristupu mi u tom istraživanju naravno da nismo sami. Mi itekako surađujemo sa vrlo relevantnim institucijama kao što je Medicinski fakultet Sveučilišta u Rijeci, kao što je Ruđer Bošković, kao što je Institut za medicinske istraživanja i medicinu rada, s kojima kompariramo i uspoređujemo naše metodologije da bi bili apsolutno sigurni što smo od rezultata dobili. Znači, zaista, neka se ljudi jave, neka ljudi participiraju, izuzetno su korisna istraživanja i za njih samih, a i za općenito priču o kojoj smo danas govorili. S obzirom na one metale koje je gospodin Crvelin spominjao, očekujete li biti neke probleme koje su prouzročeni, dakle upravo ovim odlagalištem na zdravlje ljudi? Pa ja ne bi prejudicirao, to zaista nije niti profesionalno, niti je po nekakvom znanstvenom kodeksu. Znanstvenici će uvijek, znači jako dobro, provjeriti svoje rezultate, statistički ih obraditi, donijeti relevantne zaključke i kao takve prezentirati javnosti. Evo, zaista u ovome trenutku kada je u tijeku studija, ne bi želio predicirati određene rezultate. Kada se svi rezultati obrade, kada se u konačnici zaključci donesu, mi ćemo ih i javno prezentirati. Dobro, ja se nadam da ćemo imati prilike onda i prvi doznati što je studija pokazala, a do tada se samo možemo pridružiti pozivu dakle, stanovnicima dakle, mjesnog odbora Marčelje u ovom slučaju da se jave i odazovu koliko imamo tamo stanovnika. Pa po nekakvoj proceni oko 2 do 2,5 tisuće ljudi. A sada ste rekli da je obrađeno? A sada je obrađeno oko 50 ispitanika. Pa onda imate još materijala. Htio bi samo, ako mi dopustite, reći da naravno da ne mogu svi sudjelovati u tom istraživanju. Postoji čitav niz, ajmo reći tako, hobija, načina života. Jedan od njih je recimo pušenje kao veliki izvor hlapevih aromatskih ugljikovodika. Iako smo imali dosta ljudi koji su htjeli sudjelovati u ovom ispitivanju, nisu mogli sudjelovati, ali onda mi u stvari kao znanstvenici ne bi mogli reći da li je to okoliš ili je to recimo jedna takva pojava kao što je pušenje. No ipak u tih 2000 nas sada ćete naći dovoljno dakle, ispitanika koji će dati i rezultate koji će se moći tumačiti. Hvala do našeg i onda idućeg susreta. Hvala vam lijepo.